Prije mise polnočke u župi Banbrdo u Lepenici, članice Franjevačke mladeži, Ana Raos, Anđela Laštro, Ana Pravdić i Iva Laco, rekle su što mladi misle o Božiću. Važno je kako su članovi Franjevačke mladeži svjesni da je Božić puno više od običaja, božićnih ukrasa, posebne trpeze, blagdanskih pjesama. U ostalom, poslušajmo. Božić, brate, lijepi običaj, ali božićna poruka je puno više od običaja, od navike i rutine. Pjevati stare božićne pjesme, ponavljati lijepe riječi i čestitke, blagovati fina jela, nije krajnji domet božićnog slavlja. Ako je samo to, tada Božić dolazi u opasnost da iza njega ostane praznina, osama i neka gorčina. A Božiću pripada smireno veselje i osjetljivo za druge. Radost koja je svjesna da se dijeljenjem uvećava. Takva božićna poruka je aktualna u današnjem vremenu i u našoj zemlji. Radujući se Isusovom rođenju, želimo se sjetiti da upravo nas Bog poziva da gradimo bolji, ljepši, plemenitiji svijet. Isusovo rođenje nam pokazuje da zato ne treba ni puno moći, ni puno novca, nego samo povjerenja, osjetljivosti i dobroti.